Уша. Aj, sjebi ga, već je ušao. Ovako, plenta monti tamo desno. Noga za kuru. Gada ga, vidite, vidite. Uuuu, to čekao da se poravno. Jao. Target located. Green light. Go. Bro, ja sam kao. Čekaj, čekaj, gledaj, ja ću uvijek bombu. Još jedan. O, jebem ti ko bači. Ej, jebem. Ima gore, gore.